Moj dojam je da je ovogodišnja situacija klimatska, prije svega u Belgiji i u Njemačkoj, koja je stvarno dovela do nevjerojatnih klimatskih pojava, razornih poplava u tim bogatim, važnim, snažnim zemljama, nevjerojatne temperature na Mediteranu, u Grčkoj, a posebno na Siciliji, meni se čini da je to sve bio razlog od čega je premijer Plenković doslovce pozelenio. I kao da ste i vi onda nakon toga na nekom team buildingu kao HDZ svi pozelenili. Mi smo vidjeli, da, naravno, i veliki novac ste dobili od zelenog plana koji je velikim dijelom supučeni, koji su već prije pozelenili, usmjerio, ali sada dolazimo do nevjerojatne stvari, a to je da se odjednom želi nuklearni lobi i nuklearne centrale i nuklearna energija pozeleniti. Pa to neće ići. Koliko god ona u nekim mjestima bila nužna, ne može biti. Ali ovdje se govori da je cijela Europa se preokrenula. Ma nije istina. Francuska se okrenula nakon što Macron nije uspio sirotinji nametnuti da oni plaćaju od svakog benzina prelazak na zelenu energiju i nakon što je ta sirotinja poludila u žutim prslucima navala, e onda se desilo što se desilo. Ali Merkel, koja, dopustit ćete, nešto zna o fizici koju je studirala, a kemiju je završila, na kvantnoj kemiji je doktorirala, i zajedno sa svim tim ljudima, nakon što im se učinilo da ipak disciplinirani Japanci, ako se njima spletom okolnosti može desiti takva katastrofa, to se može desiti svima. Samo vam želim reći, Danska, Austrija, Belgija, Španjolska, Švedska, Švicarska, to su sve zemlje koje nikakav switch nisu napravili, koliko god vi to željeli ovdje sada nama reći. Niti će biti ikakvog novog krila slovenskog o kojem vi ovdje govorite, jer ste se to tako dogovorili ovdje, nikoga to nije se pitalo, naravno. Radi se samo o tome da je to varka tijelom ne bi li se produžilo ovo dosadašnje stanje u Krškom za 20 godina. Ono što predlažu slovenske kolege i austrijski, ja mislim da je to nešto jako dobro po pitanju Krškoga. Vjerodostojna polica osiguranja. Osiguranja za slučaj potresa. To je nešto. Ako će ta polica biti stvarno uvjerljiva i ako će se to moći plaćati, onda u redu, neka se produžuje taj rad, i to isto onako kako predlažu tamo ljudi i koji su tražili i dobili ovu vrlo dobru odluku suda, a to je da se u tom slučaju, u ovim kriznim, svim ovim argumentima koje ste spomenuli, na 5 godina. Na 5 godina da se to eventualno produžuje. A ne ovo što ste nam sada objasnili, kako nam je tu kolega Brkan odjednom to uspio objasniti, da se tu zapravo radi, kad će se to sve spalit, o nekoj maloj grudici koju će se onda odnijeti u Čerkezovac i nikakav problem tu nije. Tu se potpuno zaboravlja da se radi o razgradnji nuklearne centrale. Pa zamislite da se ove poplave i ova, ili ono što smo u Češkoj gledali, to je isto razlog od kojeg ste vi toliko pozelenili svi. Kada ste vidjeli one pijavice, nepojmljivo pohod koji su one napravile i štetu, užas, katastrofu, zamislite vi da takve pijavice dođu sada na ovu nuklearnu centralu, napravile bi ko zna kakvu štetu. A zamislite u trenutku razgradnje svega toga. To je sve vrlo osjetljivo, a šanse za takve pijavice iz ljeta u ljeto su sve veće i veće, ali vi naravno nećete izglasati klimatsku krizu. Zahvaljujem. Prva replika, gospodin Ivanović. Hvala lijepo, uvaženi potpredsjedniče, uvaženi kolega
Matula, ne bih htio da se shvati iz rasprave uvaženog zastupnika Okroša da je on nekakav lobista, da on lobira za nekoga, to je vrlo loša poruka i bila bi loša poruka, to nisu bile njegove riječi, no vratimo se na meritum. Mi u biti danas ovdje raspravljamo o zbrinjavanju nuklearnog otpada, ali smo temu proširili bitno šire i govorimo općenito o nuklearnoj energiji. Znači, 16 teravata, 16 milijardi, ako se prevede tako, trebamo struje. 16% nam daje nuklearna elektrana Krško. Kako nadomjestiti onaj ostatak? Koje rješenje po vama je najbolje bi bilo, a da se može primijeniti u narednih, ne znam, 5, 10 ili 15 godina, 30, 50, a da građani budu zadovoljni sa cijenom energije koju će plaćati s obzirom na standard koji imaju u vlastitoj zemlji? Odgovor, izvolite. Uvaženi kolega Ivanoviću, stavimo na krovove, za početak solare, počnimo to u većim gradovima, a pogotovo u Dalmaciji gdje sunca ima u izobilju. Prođite alpske zemlje, prođite u Austriju i vidjet ćete da gotovo na svakom, u Sloveniji već ima, da imate solare gotovo na svakom svinjcu, na svakoj štali. Napravimo to, to možemo srazmjerno brzo, zaposlit ćemo ljude oko toga i to može biti itekako važan posao. I onda ćemo vidjeti iz godine u godinu koliko se događa. Osim toga, baterije se razvijaju enormnom brzinom i već sada u Americi se deponira. Da, Elon Musk to već radio odavno, da deponira dio te sunčeve energije u te baterije, time puni te svoje Tesla aute i sve to radi. Znači, moguće je, ali ne smijemo više dozvoliti da vi radite takve pothvate u kojima se gubi povjerenje, kao što je recimo hvala bilo sa vjetroelektranom. Ali hvala. Slažem se da to treba odložiti negdje, da o tome svakako treba pitati ljude koji se to tiče. Oko te vojarne Čerkezovac, svakako sa njima treba razgovarati, a ne izbjegavati tu raspravu. Uvažena kolegice Ahmetović, podržavam, potpuno se slažem sa vašim interesom i borbom za građane općine Dvor. I ipak bih htio reći da je sve to i dalje račun bez krčmara i da je ta odluka Slovenskog suda za nuklearnu elektranu Krško, jer je presudio da traži pozitivnu stratešku procjenu utjecaja na okoliš. Kao što se ovdje govori o procjeni utjecaja na okoliš za Trgovsku goru, za vojarnu Čerkezovac u općini Dvor. Međutim, ovdje je vrlo jasno rečeno, a ključna stvar je u tome, ako se prije kreće u razgradnju, ovo je fond za razgradnju, ne samo za gradnju ovog skladišta u općini Dvor, nego za razgradnju nuklearne elektrane i za smještaj onog otpada koji će se tek tada pojaviti.